Ne molite se za lagodan život, molite se da budete jaki ljudi, rekao je Jeff Kennedy. Jer život je ispunjen bitkama, svidjelo se to nama ili ne. Bitkom s vremenom, novcima, motivacijom, drugim ljudima, samim sobom. A možda najveća bitka za mnoge je prihvatiti odgovornost za vlastiti život, prestati se žaliti i poduzeti nešto u vezi toga. Ako vas zanima kako pobijediti svoje unutarnje demone, riješiti se samo nametnutih ograničavajućih uvjerenja, te stvoriti prilike i mogućnosti koje će vam omogućiti rast i uspjeh u životu, ostanite sa mnom i saznajte u nastavku videa. Nikša ovdje sa portala Proizvodnja pristanka. Ako ste prvi put ovdje, pretplatite se na naš kanal i pogledajte linkove u opisu videa. A sada se vratimo današnjoj temi. Ako ste debeli, bolesni, siromašni, nezaposleni, neobrazovani ili što god to bilo što vas smeta u životu, prije nego što išta možete promijeniti, bitno je da to prihvatite. Jer sve dok opovrgavate i kažete da nemate nikakav problem, ništa se neće promijeniti u vašem životu. Samo ćete se nastaviti žaliti i ljutiti, tražiti krivce i izbjegavati odgovornost, te ćete neminovno propadati. To je jedna opcija. A druga opcija je da preuzmete kontrolu i odgovornost za vlastiti život i prestanete se boriti sa crnim mislima, depresijom, tjeskobom, sumnjama, brigama i odgađanjem i počnete stvarnu bitku za vlastiti život. Tako da svu tu energiju i vrijeme koje ste prije trošili na sve one stvari koje ne želite u svome životu usmjerite ka onim stvarima koje želite u svome životu. I tu se sad čini da uopće ne bi trebalo biti nikakve dileme koju od ove dvije opcije izabrati. Ali što, nažalost, većina ljudi bira? Radije bira stavljati masku, glumiti nešto što nisu i trošiti mnoštvo vremena, novaca i energije kako bi sebe i svoj život prikazali boljim nego što stvarno jest. Umjesto da učine prvi korak prema tome da stvarno postanu bolji. Pitate se zašto? Zato što je lakše. Najlakše je biti žrtva, ostati tu gdje jeste i ništa ne mijenjati. Jer onda samo trebate nastaviti izdržavati ono što ste već naučili izdržavati i trpjeti. Takvi ljudi će vam često reći da mrze to što su siromašni, a neće vidjeti to što svaki mjesec troše 2 puta više od onoga što zarađuju kao uzrok istoga. Takvi ljudi će vam se isto žaliti kako su debeli i krivit će zato svoju genetiku ili neku bolest, ali neće vidjeti 3. komad čokoladne torte u svojim ustima. Takvi ljudi vidjet će samo ono što žele vidjeti i ono samo što će im omogućiti da se ne mijenjaju i ostanu takvi kakvi jesu i svu odgovornost za svoja djela i ponašanje prebace na ljude i okolnosti koji su izvan njih samih. U psihologiji su to poznate kognitivne distorzije koje se zovu filtriranje i viktimizacija, a karakterizira ih stalno fokusiranje samo na negativne aspekte svoga života i vječito izmišljanje mnoštva izgovora, razloga i opravdanja zašto vi nešto ne možete u svom životu i zašto je to nemoguće. Ako ste zaraženi ovim kognitivnim distorzijama, često nećete vidjeti mnoštvo prilika i mogućnosti koji su vam ravno ispred nosa samo zato što ste ih jednom vi u svojoj glavi proglasili nemogućima. A vaš mozak će vam naravno kao vaš dobar prijatelj pomoći u tome tako što će vam servirati samo informacije i sjećanja koje će potvrditi upravo tu verziju realnosti koju ste vi odlučili da je istinita. A ona može i ne mora biti stvarna. I zato nije ni čudno da je Henry Ford rekao: ako misliš da možeš ili ako misliš da ne možeš, uvijek si u pravu. I upravo zato je jako važno često preispitivati svoja uvjerenja i gledati koja od njih nam služe da rastemo i napredujemo, a koja od njih nas ograničavaju i sputavaju. I o tome ću u skoroj budućnosti snimiti jedan poseban video. A ako u međuvremenu želite identificirati vlastita ograničavajuća uvjerenja i naučiti kojim tehnikama i metodama možete ih se riješiti, uvijek možete rezervirati termin za besplatno savjetovanje putem linka koji će biti dolje u opisu videa. A jednom kada dovedete svoj um u red, htjeti ćete dovesti i svoju okolinu u red. Jer ako ostanete onim istim okolnostima koje su vas dovele do toga da imate ta ograničavajuća uvjerenja, vrlo je lako vjerojatno da ćete se prije ili kasnije vratiti na staro. Ako, na primjer, želite prestati pušiti ili piti, a nastavljate se družiti sa kroničnim pušačima i alkoholičarima, idete na mjesta gdje se takvi ljudi okupljaju i puše i piju, vrlo je mala šansa da ćete uspjeti u tome. Ne zato što vi to ne želite i nećete se truditi, nego zato što je sve protiv vas. Zato i nije čudno da u narodu kažu s kim si takav si. Ako ste okruženi ljudima sa niskim standardima, i vaši će se standardi srozati.
A ako ste okruženi ljudima koji su ambiciozni i pozitivni, i vi ćete se truditi biti bolji u takvom društvu. I zato je na vama da izaberete. Hoćete li biti žrtva ili glavni junak vlastite priče? Hoćete li biti rob svoje prošlosti, loših navika i toksičnih odnosa, ili ćete pobijediti vlastite demone, zavladati svojim umom i stvoriti prilike i mogućnosti u kojima ćete rasti i napredovati? I na vama je, i samo vama, to da preuzmete odgovornost za svoj život i već sada počnete raditi sve one stvari koje već znate da trebate raditi kako bi postali bolji i stvorili sretan završetak vlastite priče. Toliko od mene u ovom videu. Ako vam je bio koristan, pritisnite like i podijelite ga s vašim prijateljima. Do nekog sljedećega puta, čuvajte sebe i druge. Vidimo se.